Nakon što je u petak 6. prosinca, na dan Svetog Nikole, izaslanstvo splitsko dalmatinske županije posjetilo ustanove Maestral, Juraj Bonači i Slava Raškaj, u ponedjeljak su na red stigle još četiri ustanove. Prvu nizu, klub roditelja djece oboljelih od malignih bolesti Sanus, posjetio je dožupan Luka Brčić. Sanus je ustanova koja je osnovana 1990. godine na poticaj roditelja oboljele i liječene djece te medicinskog osoblja dječje hemato-onkologije. Dugogodišnjim upornim zalaganjem i lobiranjem Sanus je realizirao izgradnju dnevne bolnice klinike za dječje bolesti u sklopu kliničkog bolničkog centra Split. Predsjednica Sanusa Božena Anić posebno je istaknula podršku županije, grada, ali i u ovom konkretnom projektu Ministarstva zdravlja. Za sve nas roditelje to je jedan od možda najvažnijih projekata do sada koje je Udruga Sanus napravila, na što smo jako, jako ponosni jer sada imamo jedan onkološki centar koji je sa pravom mogu kazati najbolje u Hrvatskoj. Županija je u ovo predbožišno vrijeme zakazala 20 posjeta s ustanovama za koje je osigurala oko 200 tisuća kuna, dakle po 10 tisuća svakoj. Mi ćemo nastaviti koliko možemo i dalje da ti ljudi koji su štićenici u ovakvim i sličnim institucijama osjete da zajednica od njima skrbi, da nisu ostavljeni i je recesija je sve, ali e, uprkos svemu tome evo mi smo i ove godine nastojali da se ta sredstva osiguraju u istoj razredi kao i dosadašnjih godina, kao i onih godina kada je bila situacija bolja gledano ekonomski. Uoči dolaska do Župana Brčića, Anić je u prostorijama kluba u ulici Ruđera Boškovića pripremila malu izložbu radova djece na kampu ljubavi i zajedništva koji se ovog ljeta održao u Begovu razdolju. Anić je htjela prikazati dijelić onoga što djeca rade kroz ove rehabilitacijske kampove. Od 2006. godine mi smo autori i nosioci ovog programa, što znači e, sretno dijete nakon bolesti, rehabilitacija nakon bolesti, e, 2006. godine počeo je počeo prvi kamp, on je počeo bio na bjelolasici bio je pilot projekt koje je ministarstvo prihvatilo tu godinu, međutim podržali su nas i dalje. Anić je najavila izimski kamp koji će se od 2. do 10. sjećna 2014. godine održati u Makarskoj, a na kojemu se čekuje dolazak djece iz cijele Hrvatske. dožupan Brčić najavio da će županija i dalje nastavljati podržavati aktivnosti kluba Sanus, ali i ostalih sličnih ustanova. Svaka udruga, nažalost, ima određenih problema, jer to je život kivo. Ljudi koji njima dolaze, koji su članovi tih udruga, zajednica, imaju svoje probleme, koje su često puta i za udruge i za nas kao instituciju također nerješivi, ali svaka pomoć i svako zajedništvo zasigurno da te probleme čine manjim i lakše podnošljivim. Nakon sanusa, brčić je posjetio još klub roditelja osoba s mentalnom retardacijom zvono Udrugu za inkluziju lastavica te društvo multiple skleroze. Predloženi proračun za 2014 godinu u visini 413 milijuna kuna podržali su svi vijećnici županijske skupštine osim vijećnika z liste don Ivana grubišića župan Zlatko Ževrnja istaknuo je kako će gotovo 40% posto proračuna preciznije 148 milijuna kuna, izravnotići u razvojne projekte. Za stvaranje povoljnih uvjeta za razvoj gospodarstva namijenjeno je 55 milijuna kuna, a uvedeno je i devet novih programa za poticanje razvoja za koje će se izdvojiti oko 8 milijuna kuna. Župan je dodao kako je Županija osigurala sredstva za dogradnju poliklinike za rehabilitaciju, a najavio je i određena ulaganja. Točnije, u laboratorij za kontrolu maslinova ulja u gradnju prvog staračkog doma na Hvaru, a planira se izdvojiti i 7 milijuna kuna za specijalizacije radiologa, premda župan ističe kako to nije njihova zakonska obveza. Županija će iz proračuna izdvojiti 11,5 milijuna kuna gradovima i općinama koji nemaju sredstva za izradu dokumentacije za projekte koje planiraju prijaviti za financiranje iz EU fondova. Najavljeno je i kako 55 milijuna ide za izgradnju novih županijskih cesta – Najvažnija među njima je ona preko Čijova. 4 milijuna kuna izdvojit će se za vodopskrbu Kaštela. Za poticanje razvoja istraživačkih djelatnosti izdvojit će se 2 milijuna kuna, a Ževrnja je naglasio važnost projekta izgradnje novih luka, lučica i marina. Takvih je projekata 15 i za njih će se izdvojiti 4,5 milijuna kuna. Ževernja je dodao kako su spremni sa županijskom lučkom upravom ići u kredit kako bi u razumnom roku završili te projekte. U Zagvozdu se ulažu znatna financijska sredstva u razvoj ekoturizma. Od legalizacije se u idućoj godini planira zaraditi između 5,5 i 6 milijuna kuna. Županijska pročenica za financije Sanja Viculin kazala je kako će se od tih sredstava na određeno vrijeme zaposliti određeni broj djelatnika za poslove legalizacije. U toj se stavci predviđena sredstva povećavaju, ali će se namiriti iz tih prihoda, dodala je Viculin. Tijekom aktualnog sata, Jure Šundov zatražio je da Županija reagira prema vladi i ministarstvima povodom objave vijesti da postoji mogućnost da Hrvatska dopusti pretovar bojnih otrova iz Sirije na svom teritoriju. Ževernja se složio sa Šundovom te je potvrdio kako će uputiti apel ministarstvu i vladi da odustanu od projekta. Veljan Radojković pitao je kada će Županijski dom zdravlja potpisati novi ugovor s Hrvatskim zavodom za zdravstveno osiguranje. Dožupan Luka Brčić odgovorio je kako je postojeći ugovor bolji, te da novi donosi 5-6 milijuna gubitka za dom zdravlja. Dok se ne potpiše novi ugovor, radimo po starom, dodao je Brčić. Predsjednik Županijske skupštine Petroslav Sapunar pitao je Župana što misli o najavljenoj regionalizaciji. Ževernja je odgovorio kako Hrvatsku treba financijski decentralizirati, a ne uvoditi nove centralizacije. Vječnicu Nensi Malbašu zanimalo je zašto je ravnateljica nastavnog zavoda za javno zdravstvo Jasna Ninčević odbila dati na uvid svu dokumentaciju koju je tijekom nadzora zatražio Zavod za zdravstveno osiguranje te zašto je angažirala odvjetnika Krunu Peronju, ujedno vječnika Županijske skupštine. Ninčević je kazala kako je odbila dati dokumentaciju jer je Zavod za zdravstveno osiguranje postupio suprotno zakonu i potpisanim ugovorima. Nisam dala na uvid onu dokumentaciju na koju nisu imali pravo, poput odluka Upravnog vijeća, dodala je Ninčević, i kazala da ako im Županija to dopusti, da će im dati dokumentaciju. Peron je angažirala jer je, kako kaže, jedan od najboljih odvjetnika u gradu. Vijećnik Klement Bašić upitao je Županiju za mišljenje o hidroavionima na Matejušci. Dožupan Ante Šošić kazao je kako Županija podržava taj projekt te da će riješiti sve što je u njihovoj nadležnosti. Obavljanje je razgovor s ulagačima a postoji i mogućnost da linije budu prema italiji Prihvatilište u Kaštelima drugi je takav objekt na području Splitsko-Dalmatinske županije, na čijem se području nalazi oko stotinjak beskućnika. Kako bi se tim ljudima bez krova nad glavom pomoglo u ovim hladnim zimskim danima, pobrinula se udruga Sveti Jeronimu uz pomoć donatora koji su opremili prihvatilište u kojemu se trenutno nalaze četiri beskućnika. Samo opremanje ovoga prostora koji je u vlasništvu grada je radio komunalni vlastiti pogon grada Kaštela. Što se tiče samog opremanja prostora, 90% je opremljeno kroz razno razne donatore od s područja grada Kaštela. Stan u kojemu će biti smješteni beskućnici sastoji se od ženske i muške sobe, ženskog i muškog sanitarnog čvora i kuhinje. Prostor je na korištenje dodijelio grad Kaštela. Potreba za takvim nečim je postojala i od ranije, ali evo, tako se dogodilo da smo imali jedan adekvatan prostor u Kaštjalima, da smo sklopili nekakve uvjete i financijske i sve ostale, pa smo se odlučili, evo, konačno, nakon donošenja odluke Gradskog vijeća prije pol godine, da, evo, sad kažem, na današnji datum i službeno pokrenemo ovaj centar za beskućnike u gradu Kaštjalima. Zahvaljujući i ovim dobrim ljudima, krov nad glavom ima i Dalibor. Vidite na cesti jako teško, ja sam šest dana spava po splitu na cesti i, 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 i jedan dan ispred materinih vrata nije me tila primiti i, i, i teško je jako. Znate. I hvala Bogu, evo tu imamo doručak, večeru, krov nad glavom, kreve topli, to vam je to. U prihvatilištu će biti smješteno 12 robeskućnika, a udruga Sveti Jeronim koja vodi prihvatilište cijelu priču oko smještaja namjerava širiti i dalje. Potvoru ovom projektu pružila je i županija Splitsko-Dalmatinska ovim današnjim teškim vremenima svakako da ovakove kuće, ovakove prihvatilište imaju neizmjernu važnost i ja još jednom čestitam udruzi Svetog Jeronima, gospodinu Denisu Ivanoviću, svim donatorima, eh, gradu Kaštelima, gradu Solinu koji je također pomogao, ali i Županija, znači Splitsko-Dalmatinska, kroz udrugu Sveti Jeronim i svake godine pomaže sa nekih 240 tisuća kuna za znači, pomoć za starije i nemoćne osobe ova udruga Svetog Djernovima ima 125 znači, korisnika odnosno starih osoba u kojima skrbi i ova udruga na taj način evo, želimo doprinijeti brizi o ljudima o najpotrebitijima Prihvatilište nije otvoreno cijeli dan, već pruža beskućnicima večeru i spavanja, a prihvatilište napuštaju ujutro s doručkom. Iduće godine planirano je otvorenje stambene zajednice gdje je moguć 24-satni boravak za one beskućnike za koje se utvrdi da mogu biti u suživotu s drugima.